Mislim, gledajte, pogledajte u Sarajevu koliko su kasnili njihove tramvaje nove. Pitajte ih. Koliko je, godinu dana? Skoro godinu. Godinu dana. 2019. Znači, Sarajevo 2019. pokušava kupiti tramvaj. A i po ugovoru su kasnili godinu dana od Stadlera, ali tako? Znači, to je problem s kojim se muče svi evropski gradovi, tako da je, mi smo doista uložili ogromne napore da uopće kupimo rabljene tramvaje, kojih je jako teško kupiti, a da moraju, jer moraju biti prilagođeni na specifičnosti širine tračnica i opće elektronaponske mreže grada Zagreba, da su uopće kompatibilni i kao što smo rekli, oni su stvarno u dobrom stanju i građani su zadovoljni s njima i sad svi pitaju kada će doći sljedeći. Evo, doći će, trebali bi doći u svibnju. Znači, poremećaj su... Molim? Za sada ne. Znači, za sada, kao što smo najavili, 60 novih tramvaja, želimo ići dalje u tom smjeru i propisat ćemo naravno javne nabave, Konča će se tu javiti, pretpostavljam. Javit će se i prepostavljam i druge tvrtke, međunarodni su javni natječaj, ne možemo tu prejudicirati ko će dobiti taj posao, to je ovisio naravno o natječaju javne nabave, ali idemo definitivno, ponovit ću, uz ovih 20, od kojih 3 možete vidjeti ovdje, još 40 dodatnih tramvaja. To će biti znatno, to će se itekako osjetiti što se tiče javnog prijevoza u gradu Zagrebu i građani će to cijeniti.